Danas bismo se željeli očitovati o jednom od najzlokobnijih zakona koji sutra dolazi na drugo čitanje u Hrvatski sabor. Riječ je o izmenama i dopunama Kaznenog zakona. Poznatije ga u javnosti kao Lex AP-a. Želimo reći da smo jedina politička stranka i jedini klub oporbeni koji smo glasali protiv tog zakona. Protiv. Dakle, nismo izišli, nismo rekli da postoji išta što bi moglo promijeniti naš stav da je riječ o zakonu koji se ne smije usvojiti u Hrvatskom saboru. U ove 4 godine mandata, pa i duže, koliko ja pamtim, ma kako izgledalo da se radi o benignoj stvari, uvođenje zaprečavanja kazne od 3 godine zatvora ljudima koji će omogućiti da se javnost upozna sa onime što nesumnjivo jest javni interes, a to je do koje razine i na koji način funkcionira korupcijom, nepotizmom i stranačkim klijentelizmom ova zemlja, smatramo vrlo, vrlo opasnim. Da budemo sasvim jasni, ne možemo prihvatiti činjenicu da se i za milimetar ne još uvijek visoka razina demokratskih standarda u ovoj zemlji smanji, niti prihvatiti nešto što je sasvim sigurno razvidno iz ovoga što imamo prilike gledati i čitati, što će zviždačima zatvoriti usta, što će novinare izložiti, ako ničemu drugome, ono nelagodi da im se može u 5 ujutro, na primjer, doći u kuću i pozvati ih na isljeđivanje, ispitivanje, da to može imati strašno loše implikacije zapravo za demokratsku strukturu i demokratske standarde u ovoj zemlji. Ništa se nije promijenilo činjenicom da su naknadno ubacili ublažavanje tobože toga da se novinare neće moći zbog objave takvih informacija i kazneno goniti. Ništa se tim neće dogoditi. Neće se dogoditi niti zato što vlada propisuje tko jest, a tko nije posjednik istine. Vlada propisuje tko će procjenjivati da li nešto jest ili nije javni interes i vlada ili ne zna se tko zapravo može 10 godina procjenjivati i to je neprihvatljivo i to je sasvim sigurno veliki korak nazad u demokratskim standardima ove zemlje i zato ćemo biti protiv. Uz to sve skupa, neke naše kolege koji nisu htjele glasati protiv, učinile su to navodeći kao razlog činjenicu da se ipak nešto dobro u tom zakonu dogodilo, a to je uvrštavanje femicida kao kaznenog djela. Kolegica će nešto malo više reći o toj hipokriziji i tom smokvinom listu. Izvolite.